Čitajući detaljno ovaj program sada koji su dečki napisali, oni su malo preskromni, pa se ne žele sami pohvaliti, ali ovaj program, Gorica prije svega, omogućit će da svaki zaposleni u Velikoj Gorici, da mu ostane 50 kuna više mjesečno. To je 600 kuna godišnje, smanjenje prireza. Svakom djetetu, svakoj obitelji, ide 100 kuna mjesečno za sufinanciranje sporta, kulturne aktivnosti, koje će pomoći da svi mladi ljudi sudjeluju, da se uključuju u sport, da se uključuju u kulturu i da razvijaju svoje potencijale. Sela konačno dobivaju asfalt, vodu i kanalizaciju. I ono što je najvažnije, oni koji imaju najmanje, socijalno ugroženi, i umirovljenici s malim mirovinama dobit će posebnu zaštitu. To je program. To je program. Mi se u 8 godina nismo uspjeli pozicionirati kao grad koji je vrijedan spomena. Ostali smo u zapičku velikog grada Zagreba i smatra nas jednom gradskom četvrti grada Zagreba, a ne šestim gradom u Hrvatskoj. To će se promijeniti nakon 21.5. Dakle, Aleksandar ima konkretan plan. Šta radi sad stražnja gradska uprava? Desna ruka na srcu, a leva ruka u vašem žepu. On ima konkretan plan kako da u vašem žepu ostane više, a da uzme žepu iz Brisela, kaj ovi nisu iskoristili zadnjih 8 godina. U dogovor sa progresivnim snagama u gradu Zagrebu, jer samo zajedno možemo osigurati budućnost i promjene u gradu Zagrebu. Da. Dogovaramo, da sad sam bio s Vrdljakom u Krapini. Zajedno potpisana je koalicija za Krapinsko-Zagorsku županiju, prema tome vjerujem da će... Vjerujem da ćemo postići dogovor u ostalim gradovima i općinama i županijama u Hrvatskoj. Tako. Neki se sljedeći tjedan moguće. Pa ja mislim da će se to sljedeći tjedan završiti, da. Krajem sljedećeg tjedna. Hvala. Hvala, puno lijepo.